na vašoj skupštini, koja je, po mom mišljenju, ne samo važna što smo danas zajedno ovdje da govorimo o ulozi općina i svemu onome što zajednički radimo kako bismo poboljšali kvalitetu života svih naših sugrađana, nego će biti i referentna, jer mi je šapnuo Martin da ćete dobiti novo ime, a to znači da ćete biti Hrvatska zajednica općina nakon današnje skupštine. Mislim da je to sjajna vijest i na taj način pokazujete svoj sveobuhvatni karakter i drago mi je da je više od 300 općina u Republici Hrvatskoj dio članstva ove udruge, a buduće zajednice, od ukupno 428 općina koje postoje u zemlji. Drago mi je da ćemo nastaviti našu zajedničku suradnju koja je etablirana u radu ove vlade na način koji je bez presedana do sada. Dakle, četiri su stupa naše suradnje sa jedinicama lokalne i područne samouprave. Prvi je iskreni dijalog i partnerstvo, a to uključuje i prisutnost članica i članova vlade u našim općinama, gradovima i županijama. To znači razumijevanje vaših prioriteta, vaših razvojnih planova, vaših strategija i korištenje svih poluga koje država ima da omogućimo vama koji obnašate izabrane dužnosti najbliže građanima, da ono što vi radite bude prava dodana vrijednost kvaliteta života naših ljudi. Drugi je da činimo što god možemo u svim resorima da jačamo funkcionalnu decentralizaciju. To je provedba načela supsidijarnosti, koje znači da se odluke trebaju donositi najbliže našim sugrađanima, a vi ste upravo oni prvi koji za sve ono što je relevantno za svakodnevni život trebate biti prva adresa naših sugrađana. Treći element je, da vas ne bi ostavili sa novim zadaćama, a bez alata, je fiskalna decentralizacija. A to znači dati više sredstava, više izvornih prihoda našim općinama, gradovima i županijama, o čemu ću reći nešto više kasnije. I četvrto je, naravno, potpora u konkretnim projektima. Ta četiri stupa definiraju odnos ove vlade prema županijama, gradovima i općinama. Mi smo taj sustav suradnje pokrenuli u prosincu 2016. Održali smo do sada 5 susreta svakih 6 mjeseci. Oni su održani nakon Zagreba u Požegi, Šibeniku, Varaždinu i zadnji je bio u Rijeci. Vrlo sadržajni, tematski, konzultacijskoga karaktera. Iskoristili smo te forume da prije svega, naravno, sve župane i naše kolege iz udruge općina, ali i udruge gradova, obavijestimo o strateškim, zakonskim, reformskim projektima koji su za vas najrelevantniji. I ta vrsta dijaloga uz sve ostale susrete koje smo imali pomogla nam je, a i saborskim zastupnicima, da iznjedrimo ona rješenja koja su korisna za sve vas. I to radimo bez ikakvoga obaziranja tko je gdje na vlasti. Radimo jednako, posvećeno svim dijelovima Hrvatske. To je cilj naše politike koja je jasna od prvoga dana. Također, lijepo je znati da je ova vlada oplemenjena iskustvom nekih kolega koji su ranije u svojoj političkoj karijeri bili i dužnosnici na lokalnoj razini. Kolega Tolušić je bio župan, bio je čak predsjednik zajednice županija, kolega Štromar je bio župan, kolege Butković i Kapeli su bili gradonačelnici, evo, kolega Kuščević je bio i općinski načelnik, jednako kao i vi. To ukazuje na puno razumijevanje onoga što su vaše zadaće, što su vaše odgovornosti među svim članicama i članovima naše vlade. I zato ćemo mi i dalje pomagati koncept koji je temelj naše politike. A temelj politike je ravnomjerni regionalni razvoj Hrvatske. Bez njega, bez te konvergencije, što znači da oni krajevi Hrvatske koji su slabije razvijeni dobiju šansu različitim mehanizmima i instrumentima da se postupno
razvijaju do onoga stupnja gdje su oni razvijeni, a da na taj način kao cijela država lovimo korak sa onim zemljama koje su, kao i mi, članice Europske unije, ali su koristili redistribucijsku snagu europskog proračuna puno više godina, neki više desetljeća, pa su time imali i brži i kvalitetni razvoj, a samim time i brži i kvalitetniji način usluga koje daju svojim građanima. Drago mi je da je evo jedan od današnjih laureata, odnosno jedan od dobitnika plakete, netko ko dolazi iz Slavonije. Mi smo kao vlada prepoznali trenutak još prije izbora 2016. da je sada moment za pružiti ruku Slavoniji, baš u ovo vrijeme, jer je niz okolnosti od ratnih stradanja, od depopulacije, možemo slobodno reći drukčijega položaja u odnosu na priobalni dio zemlje gdje turizam u svojoj punini nosi i gospodarski rast i razvoj brže nego što se to događa u onim krajevima koje nemaju tu pogodnost, barem ne u tolikoj mjeri, da je sada moment za projekt Slavonija, Baranja i Srijem. Dio vas dolazi iz Slavonije, mislim da ste kroz upravo tu strukturu koju smo također oformili, koja je imala niz sastanaka savjeta, sad već smo, čini mi se, idemo prema osmom našem sastanku savjeta koji će održati se u Slavonsko-Brodskoj županiji kroz nekoliko tjedana. Idemo prema jednom, prvo prije svega, punom razumijevanju tog projekta, drugo, percepciji na lokalnoj razini koliko je ona korisna za poljoprivredu, za ruralni razvoj, za provedbu razvojnih projekata, za vodnu komunalnu infrastrukturu, za zapošljavanje. Vodite računa koliko je ugovora već Ministarstvo rada i mirovinskog sustava kroz različite mjere koje smo pokrenuli, iznos od 4,5 milijarde kuna u mandatu naše vlade već do sada kao aktivne mjere zapošljavanja, donijelo zajedno sa vama u vaše sredine i kroz Zaposli se, i kroz Zaželi, i kroz Od mjere do karijere. To vam pokazuje konkretnu sinergiju gdje vraćanjem na tržište rada ljudi koji su bili dugotrajno nezaposlenosti, naših sugrađanki u zreljoj dobi, naročito u ruralnim sredinama, ili pak osoba s invaliditetom gdje jačamo našu politiku uključenosti, ili pak smanjivanja stope nezaposlenosti mladih, kao ključni ciljevi koje ostvarujemo našim mjerama, a u partnerstvu sa jedinicama lokalne i područne samouprave. Mi smo povrh toga za regionalni razvoj od nacionalnih sredstava, sada govorim, u 2017. i 2018. uložili ukupno 833 milijuna kuna. A u tri godine, dakle uključivši 2019. to će sve skupa biti 1,3 milijarde kuna. Ujedno, da bi omogućili vama da budete konkurentni, da možete organizirati, pripremati i provoditi važne razvojne projekte, uspostavili smo fond za sufinanciranje provedbe europskih projekata kroz koji je tijekom 2017. i 2018. dodijeljeno 583 milijuna kuna za čak 733 projekta. Donijeli smo i novi indeks razvijenosti kojim je uspostavljen sustav rješavanja pitanja nejednake razvijenosti. Želimo također da zakonski okviri koji su već sada iza nas, Zakon o otocima, Zakon o brdsko-planinskim područjima, Zakon o potpomognutim područjima, Zakon o stambenom zbrinjavanju u potpomognutim područjima, budu okvir za razvoj pojedinih dijelova Hrvatske. Svi ti zakoni praćeni su odgovarajućim financijskim proračunskim sredstvima koji se odnose na vas. Primjerice, za zakon za potpomognuta područja, njime je pokriveno čak 304 jedinice lokalne samouprave, ide više od 1.100.000 kuna, odnosno živi više od 1.100.000 kuna, u tim područjima planirano je 300 milijuna kuna. Za zakon o brdsko-planinskim područjima, 85 jedinica, 117 milijuna kuna. Za otoke je kroz različite resore, ne samo ovih 100 milijuna koje je planirano, se izdvaja više od 5 milijardi kuna, kada se sve zbroji. To su ogromni novci već u našem proračunu predviđeni za vas.
A ono što je bilo najkonkretnije i najvidljivije, dakle nije zahtijevalo nikakvu dodatnu aktivnost, bili su efekti našega zakona o financiranju jedinica lokalne i područne samouprave. Dakle, njime smo od prihoda, dakle proračunskih prihoda od poreza na dohodak, dali svim zajedno jedinicama lokalne i područne samouprave dodatnih 2 milijarde i 100 milijuna kuna. A na vas, na općine, od toga se odnosilo 550 milijuna kuna. I kad gledate u postotku, to je čak 35% više prihoda ukupno gledajući nego što ste imali prije stupanja tog zakona na snagu. To su vrlo konkretni, mjerljivi pomaci koje je naša vlada uložila u sposobnosti općina u Republici Hrvatskoj. Mi ćemo na tom tragu nastaviti našu potporu vama kako bismo zajednički uspjeli u onome što je najvažnije, a to je da i dalje kontinuirano rasterećujemo i naše građane i gospodarstvo, dakle i poduzetnike. Rekao sam i jučer, 6,5 milijardi kuna poreznog rasterećenja u 3 vala porezne reforme, 2,3 milijarde kuna rasterećenja administrativnog, dakle akcijski planovi za kreiranje kvalitetnijeg poslovnog okruženja. Sve to uz zdravi rast u kojem se smanjuje i dug, ne samo da se smanjuje deficit brže nego što dug brže nego što to rade druge članice, a smanjio se naravno i proračunski deficit, imali smo i suficit kao što znate 2017. prvi put od uvođenja PDV-a u Republici Hrvatskoj prije više od 20 godina. Niz je mjera koje smo pokrenuli u pogledu demografske revitalizacije. Ovo je vlada za vrijeme čijeg mandata trenutno kroz različite mehanizme, bilo nacionalne, bilo europske, se financira gradnja, obnova ili dogradnja 500 dječjih vrtića u Republici Hrvatskoj. Nedavno smo ministar Tolušić, ministrica Murgunić i ja bili gdje smo potpisivali, čini mi se, 113 takvih ugovora. Neki od vas su bili prisutni. To su konkretne poruke, podrške, a i vama odlični primjeri da vidite dodanu vrijednost našega članstva u EU. I to će ljudi razumjeti. Ako je sada nakon članstva u EU vrtić lakše sagraditi nego što je bilo prije, onda je to sigurno plus, a ne minus. I to je bitno da vi kao odgovorni na lokalnoj razini upravo tu vrstu poruka prenesete. Niz je instrumenata koje ćemo iskoristiti na raspolaganju nama, kojima ćemo pokušati korigirati nejednakosti koje trenutno postoje. Vi nam u tome jeste partneri i očekujem da budete još angažiraniji i aktivniji, a posebice da osnažujemo ulogu mladih u ruralnim sredinama, jer nam baš njihove ideje, njihovo poduzetništvo, ponekad i njihova nestrpljivost, ali prije svega kreativnost treba kako bismo nalazili nova i inovativna rješenja za probleme u kojima se pojedini dijelovi Hrvatske nalaze. I vjerujem da ćete iznaći načina kako da ih što više potaknete na društvenu odgovornost, na angažman, pa i u političkom životu. Jer to je izrazito bitno za zdravlje hrvatske demokracije i hrvatskih institucija. Ova vlada vidi da naše općine imaju svoju ulogu, razumijemo brojnost jedinica lokalne i područne samouprave, Ministarstvo uprave vodi projekt vrijednosti više od 20 milijuna kuna, koji ima za zadaću da napravi jednu stručnu podlogu koja bi nam omogućila zajednički, kroz dijalog, da vidimo što se to može učiniti na optimizaciji postojećeg sustava. I tu želimo vaše stavove i vaša mišljenja. Puno je različitih i teoretskih i političkih stavova o toj temi. Ono što sam razgovarao sa predsjednikom udruge gospodinom Baričevićem, da je nama prije svega kao vladi, koja je zadužena da bude inicijator zakonskih prijedloga prema Hrvatskom saboru, da do kraja razumijemo kako to izgleda iz vaše perspektive. Tu
sukno i škare nisu dobre ako su kod nekoga ko detaljno ne razumije vašu ulogu i ono što se u ovih proteklih 25-6 godina koliko postoji aktualni sustav lokalne i područne samouprave u Hrvatskoj, radi od nekoga ko ne živi to svaki dan. Mi moramo te nacrte dobiti od vas. Moramo čuti što je dobro, a što nije dobro. Sa mjerama koje smo do sada poduzeli ove 2,5 godine, načinom komunikacije, otvorenošću, intenzitetom suradnje, napravili smo velike korake naprijed. A sad moramo vidjeti što možemo učiniti da svi zajedno, jer mi smo svi segmenti države, Republike Hrvatske, kako da taj sustav bude optimalan, da ne košta previše, a da pruža jednaku ili ako se može i bolju uslugu svim hrvatskim građanima u svim dijelovima zemlje. Stoga vam zahvaljujem na ovom današnjem pozivu, na mogućnosti da podijelim s vama ovaj mali rezime aktivnosti koje smo učinili do sada i da se veselim i očekujem i od vas dokument koji bi nam pomogao kako da prema vašem mišljenju, a vi ste tu veći eksperti nego mi, učinimo napore koje će sustav učiniti svrhovitim, učinkovitim i u konačnici kvalitetnim. Hvala vam lijepa i drago mi je biti s vama danas u Rugvici.